prije svega htio bih vam danas i poželjeti sreću u dobrom oranju, znači da se uvijete najbolji i da bude sve kako Bog zapovjeda, budući da je sve organizirano kako priliče ovakvom jednom natjecanju. Htio bih podsjetiti da je oranje jedna od kategorija osnovne obrade tla i da se da je to temelj svake poljoprivredne proizvodnje. Prema tome smatram da ova županija zaslužuje da bi bila jedna od Hrvatskoj. Svi ćemo danas pokazati da nam djeca poljoprivrede najbolje što moguće i da stvaramo jednu bazu na djetetelja iz koje ćemo danas, sutra i prekstra moći prisustovati državnom natjecanju, te da bi tamo igrali značajniju ulogu nego do sada. Isto tako moram i podsjetiti da je u dosadašnjem periodu Osječko-baranjska županija imala državnog prvaka, gospodina Tomora Nogajca, koji je sudjelovao na svjetskom natjecanju, znači prošle godine smo bili četvrti na ukupnom državnom natjecanju i smatram da trebamo ići među prva tri. To znači da moramo dati sve od sebe, kako udruga, tako i natjecatelji. Ne bih htio više dužiti, ovom prilikom želim vam sve najbolje u oranju, isto tako bih dao riječ našim domaćinima, našim sponzorima. Prije svega, načelnik općine Bisovac, gospodin Srećko Vuković. Hvala lijepo, dragi prijatelji, borači, gosti, posjetitelji, uzvanice, pročelnice županije Osječko-baranjske županije, svi koji ste da su ovdje okupili, pozdravljam vas u svoje osobno ime, u ime općinske uprave i općinskog vijeća općine Bizovac. Izuzetna mi je čast da se ovo natjecanje orača održava upravo na prostoru i na tlu općine Bizovac, na ovom graničnom predjelu između Petrijevaca i Bizovca. Općina Bizovac, između osnovom što je turistička, ona je i velikim dijelom i poljoprivredna. I većina ljudi, naših stanovnika, se bavi poljoprivredom. I zanimljivo je da se ovakvo jedno natjecanje održava upravo ovdje na području općine Bizovac. Razgovarajući sa vrijednim organizatorima, kojima još jednom čestitam na uspješnoj organizaciji 10. po redu natjecanja orača, razgovarali smo i dogovorili da bi bilo lijepo da se ovo natjecanje održava tradicionalno baš na prostoru općine Bizovac. Imamo dovoljno i smještajnih kapaciteta i turistička smo općina i imamo sve uvjete da to bude baš ovdje na ovim našim prostorima. Svima vama čestitam, bez obzira na koju poziciju se plasirali, onima najuspješnijima želim sreću na državnom. Hrvatska polja su najbolje ono što ova Republika Hrvatska može se svijetu dati u proizvodnji hrane. Ja želim da imate velikih uspjeha, da budemo opet među prvim trima na državnom prvenstvu i da u sljedećim godinama planira da se svjetsko prvenstvo održi na našim poljima ovdje u Slavoniji i Baranji. Svim natjecateljima želim uspjeh u ovome natjecanju i evo, i organizatorima čestitka na ovome prostoru koji nam je ustupio i također mogu podržati načelnika općine da bi bilo dobro da se ovako natjecanje održava na području općine Bizovac koja je sigurno ima bogatstvo polja, a i turistička je može osigurati smještene kapacitete. Evo, proglašavam ovo 10. jubilarno natjecanje otvore. Hvala. Thank you.
Šefe, ja ako nabijaš me mekanovo propadne. Thank you.